Dom hrvatskih branitelja u Lipiku, odnosno veteranski centri koji iz tog pilot projekta proizlaze, budućnost su brige za branitelje. Koncept je u svijetu od prije prihvaćen i pokazao se korisnim jer se u tim centrima provode programi koji obuhvaćaju širok spektar potreba pojedinca. Za sada su na nekoliko adresa usluge dostupne, prvenstveno u domu u Lipiku. Pružaju se usluge iz područja psihosocijalnih programa, uključivanja u zdravstveno-rehabilitacijske programe i programe za osnaživanje potencijala korisnika. Dakle, jedna sveobuhvatna skrb. Branitelji mogu koristiti 20-dnevni program smještaja ili boravka. Branitelji su iznimno zainteresirani za ovu uslugu, barem oni koji se nama obraćaju na području naše županije. Dakle, Dom hrvatskih veterana je započeo s radom 2017. godine i od tada do danas usluge je koristilo više od 2800 korisnika. Samo u ovoj godini primljeno je 329 korisnika. Imamo jako pozitivne povratne informacije i ono što je najvažnije što su nam naveli u tim povratnim informacijama je da je upravo ta rehabilitacija utjecala na poboljšanje cjelokupnog njihovog i zdravstvenog i psihičkog stanja. O interesu branitelja dovoljno govori podatak o dužini čekanja na uslugu. Postoji, nažalost, lista čekanja, osobito što Dom hrvatskih veterana, nažalost, 2020. godine nije radio zbog pandemije, tako da sad imamo zapravo, ali smo za cijelo vrijeme zaprimali zahtjeve, tako da imamo određene zaostatke i postoji određena lista čekanja. Na skraćenje lista čekanja trebali bi utjecati novi veteranski centri koji se otvaraju, a i Osijek je među kandidatima. Sredinom 2020. započela izgradnja 4 veteranska centra, od kojih je za sada gotov veteranski centar u Šibeniku. Međutim, do kraja godine očekujemo i dovršetak veteranskog centra u Sinju, Petrinji i Daruvaru. Ministarstvo hrvatskih branitelja planira proširenje mreže veteranskih centara. S obzirom i na uspješnost pilot projekta Doma hrvatskih veterana, u tom smislu poduzeti su svi potrebni koraci kako bi se u okviru procesa programiranja za novu EU financijsku perspektivu koja je od 2021. do 2027. ostvarili svi preduvjeti za daljnju izgradnju veteranskih centara i sufinanciranje programa koji će se u tim centrima provoditi. Pa evo, nadam se da će u toj EU novoj financijskoj perspektivi biti uključen i renoviranje ovog bivšeg hotela Mursa, koji također bi trebao postati jedan od najvećih veteranskih centara u Hrvatskoj. Za usluge veteranskih centara proširivao bi se krug korisnika. Uspostavljale bi se suradnje sa tvrtkama na lokalnoj i regionalnoj razini, primjerice za posao opskrbe, te bi sve skupa imalo i značajan gospodarski potencijal.